U lutkarstvu posredan partner lutke je sam glumac koji pokreće i poosobljava tu lutku i zajedno čine predstavu. Umjetničku akademiju 2004. godine su utemeljili u Osijeku gdje studenti mogu birati i studij lutkarstva. Ansambl je iznio u Pečuhu predstavu Neobičan prijatelj. Možda više da vam kažem o našoj akademiji umjetničkoj, zato što je jako puno ljudi upravo u projektu sa umjetničke akademije, odnosno sa Akademije za umjetnost i kulturu. Čak troje nas je profesori tamo, a troje je studenata. I nekako smo se našli ta ekipica iz tog razloga što je ovo ujedno i diplomski ispit dvojice studenata iz lutkarstva i jedne studenti iz lutkarske režije. Tako da je nekako Slaven ravnatelj nam je dopustio tu priliku da radimo ovdje u ovom kazalištu i da evo nadamo se nastane jedna lijepa topla priča. Lutkarska predstava Neobičan prijatelj koja je namijenjena djeci govori o prijateljstvu, prihvaćanju drugačijih i o promjeni ljudskih emocija, naravi zahvaljujući osobama koja su kao ljepša godišnja doba kao proljeće i ljeto. Svatko od nas u sebi nosi neko godišnje doba. I sad kad mi odaberemo da se u nama nastani zima zbog nekakve tuge koja je u nama, onda to naravno nije lijepo i boli i tužno je i negdje te čačka unutra i imaš potrebu te zime se riješiti. I tako je zapravo u ovoj našoj predstavi jedan dječak dopustio da se u njemu nastani ta tuga, ta zima, koja je neka čudna i neobična zima koja boli za srce. I godišnje doba zima je odlučila njemu pomoći oko toga i dovesti mu jednu djevojčicu koja u sebi nosi jako proljeće kako bi otopilo tu njegovu zimu. I tako su kroz prijateljstvo Gite, djevojčice Gite i dječaka Petra će djeca moći vidjeti kako se događa to jedno otapanje te nelijepe zime. U predstavi koja je namijenjena djeci igraju ulogu djevojčice i dječaka odrasle osobe. No teško je odrediti ima li razlike između odigravanja dječjeg ili odraslog karaktera. Pa nije težak, pogotovo zato što radimo posao koji volimo, tako da to je nešto što smo odabrali i svakako bi krivo bilo reći da je to nešto teško. A što se tiče ovoga, nisam više tako mala djevojčica, možda bi se složila sa ravnateljicom da svi mi u sebi nosimo ta neka godišnja doba i smatram da je to kao sa emocijama, da bi svi trebali njegovati pomalo i zimu i jesen i proljeće i ljeto, sve u sebi, ali naravno uvijek postoji ono nešto što je dominantno. Tako da mislim da proljeće, moje proljeće nije daleko od Gitinog proljeća, tako da mi je to nekako olakšalo cijeli ovaj put i ne mogu reći da mi je teško. Pa što se tiče profesionalnih lutkarskih predstava, ovo mi je treća po redu, a četvrti, ovisi kako gledamo, recimo treća po redu. Redateljica me pozvala ovdje u ansambl predstave, pošto sam već surađivao sa ostalim članovima ansambla, sa dvojicom sam i studirao i još studiramo i trebao je neki peti koji će pomicati njihove ruke, noge i to uglavnom pomoći oko sveukupne animacije. Što se tiče tih govornih dijelova, imam jednu manju ulogu Gitinog oca koji se samo čuje iz kuće. Probe su u jako pozitivnom ugođaju, svi se dobro slažemo, evo ne znam jesmo se jednom posvađali ili nešto, stvarno smo ga se okupili u dobru ekipu i mislim da za sad lijepo radimo i da će produkt isto tako biti lijep. Hrvatsko kazalište u Pečuhu oduvijek smatra važnim najmanjem naraštaju pripremiti predstave da bi i oni mogli uživati te da im odlazak u kazalište bude prirodno. Predstava Neobičan prijatelj je poučna, nosi duboko značenje u sebi, ali je ipak lako shvatljiva i vesela predstava.